pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aure Centra. U današnjom temi vam nešto više želim govoriti o utjecaju mlijeka i mliječnih proizvoda na nastanak raka dojke. Svi vi koji me redovito pratite i koji imalo vodite računa o zdravlju, znate da je u žena rak dojke na prvom mjestu u svijetu. Po učestalosti i nažalost jako veliki broj smrtnih slučajeva bude vezano za rak dojke. Kao i uvijek rana prevencija, preveniranje glavnih uzroka bolesti, voditi zdrav način života može taj rizik značajno smanjiti, međutim određeni broj osoba itekako ovu perspektivu ne vodi računa. Međutim, jedno od onih učestalih pitanja, specijalno u zadnjih nekoliko godina, je vezano uz konzumiranje mlijeka i mliječnih proizvoda i potencijal njihov nastanka ili uzrokovanja samoga raka dojke. I tu imamo jako interesantnih informacija vezano uz ovu vrstu problematike, jer mi nažalost danas živimo u vremenima kada veliki broj osoba konzumira ovo standardno mlijeko koje je nažalost krcato jako lošim sastojcima, određenim vrsta kemijskih supstanci koje nama potencijalno mogu uzrokovati nastanak raka, ali danas govorimo o raku dojke, a s druge strane kvalitetno mlijeko ima određene vrste nutritivnih sastojaka koji su opet potencijalno jako zdravi za naše tijelo i na naš organizam. I upravo iz te perspektive razmišljamo da provedene su mnoga istraživanja kako bi utvrdili se učinci štetni na rak dojke konzumiranjem mlijeka i njegove progresije. Rezultati se čine dosta kontraindiktornima i ono što moramo zapravo reći, mi kada govorimo o samim istraživanjima, rak dojke u određenim vrstama perspektiva se potencirao, s druge strane i čak i inhibirao. Inače ja vama danas izložiti ono sve što je najinteresantnije toga tipa, pa ćete dobiti nekakve i moje smjernice i nekakve preporuke ovoga tipa. Dakle, ono što se tiče samog raka dojke, kada govorimo zašto je mlijeko dobro. Mlijeko je vrlo dobar izvor konjugirane linolske kiseline, laktoferina i laktatina. Svaki od ovih spojeva prikazan je u nekim studijima kako bi izazvao apoptozu stanica raka dojke i smanjio učestalost tumora majke u samim laboratorijima. Na primjer, pokazalo se da masne kiseline koje se nalaze u mliječnoj hrani i mesu inhibiraju rast čak određenih vrsta samih tumorskih stanica. I poanta cijele ove priče je vi konzumirate organski proizvedeno mlijeko, dakle mlijeko od onih krava koji su uzgajane travom. Onda dobivate mlijeko koje je organskog proizvoda i onda tako vrsta mlijeka u sebi imat će kvalitetnu količinu i vitamina D i kalcija, imat ćete u njemu joda, vitamina B2, vitamina B12 i ostale vrste bitnih nutrijenata koji imaju čak antikancerogene svojstva. Dakle, umjerena konzumacija organski proizvedenog mlijeka može čak preventivno djelovati na rak dojke. Međutim, nažalost je situacija u današnjem svijetu u potpunosti drugačija. Mlijeko i mliječni proizvodi, a to računajući sirevi, jogurt i ostale stvari, nažalost se pravi od mlijeka koji je jako štetno za naš organizam. I upravo iz te perspektive razmišljamo, puno masno mlijeko je izvor nekoliko vrsta zasićenih masti kao i kolesterola. Utvrđeno je da su svi povezani sa višim rizikom od raka dojke. Mlijeko uključuje mitričnu kiselinu, zasićene masti koji su povećanim rizikom od raka dojke u laboratorijskim studijima. Utvrđeno je da unos životinjskih masti povezan s nekoliko studija sa povećanom gustoćom dojke i što se zapravo događa, upravo sami kolesterol, puno masno mlijeko ima puno veći potencijal da razvije sami rak dojke. To je jako interesantno reći. Dakle, još jedna bitna situacija. Mi kada konzumiramo standardno mlijeko krava koje se danas prave, one su nažalost krcate progesterenom i estrogenom. Dakle, to su oni jako bitni hormoni koji u jako velikim količinama nama mogu stvarati probleme i danas specijalno rekli smo govorimo o ženama. Jer najčešće ovo mlijeko se puno puta uzima od trudnih krava kojima već rekli smo značajno povećana razina progesterona i estrogena. Postoje ostale komponente mlijeka pod utjecajem metoda proizvodnje mlijeka koje se sumnja da promiču rak dojke, uključujući rekombinantni hormon rasta goveda, faktor rasta sličan inzulinu, pesticide i poliklorirane biofenile. I to ono što se najčešće događa, prilikom konzumiranja ovakvog mlijeka, unosite hormone, pesticide, herbicide, evo recimo hormon rasta, čak velike količine antibiotika i slično. I nažalost još prilikom proizvodnje ovoga mlijeka unutra se dodaje veliki broj šećera, konzervanasa, umjetnih bojila i sličnih perspektiva. I mi kada to uzimamo imalo većim količinama, mi imamo povećani rizik od nastanka raka dojke i postoji još jedna interesantna situacija, a vezano je da sirovo mlijeko je potencijalni izvor virusa goveđe leukemije. Nekoliko studija je reklo da virus
virus goveđe leukemije koji prevladava u mliječnim stadijima mogao pridonijeti riziku od raka dojke, iako nisu sve studije u potpunosti suglasne. Jedno istraživanje je pokazalo upravo kada konzumirate veliku količinu čak sirovoga mlijeka, na duži vremenski period možete biti izloženi dakle ovome virusu i ovaj virus leukemije kasnije u tih žena, i to se pokazalo, čak ima jedna interesantna studija iz Brazila, da imaju iznimno veliku šansu nastanka raka dojke. Šta je poanta cijele ove priče? Osobno smatram da organski proizvedeno mlijeko u umjerenim količinama je zdravo za vaše tijelo i organizam, međutim vi ako konzumirate jako velike količine ovog standardnog mlijeka, mliječnih proizvoda što je u velikom broju dućana, nažalost imate značajno povećani rizik ne samo od nastanka raka dojke, nego od nastanka velikog broja druge bolesti i oboljenja, i molim vas o tome vodite računa. Dakle, poanta je cijele priče da ako ne možemo već uzimati organsko mlijeko, a mi smo u mlijeku već tražili na vitamin D, recimo kalcij, ne znam, vitamine B skupine i slično, da pronađemo druge opcije prirodnih dakle unosa ovih bitnih nutrijenata, to se itekako može napraviti, a da ovaj unos standardnog mlijeka smanjimo na minimum i onda iz te perspektive smanjujemo rizik i od nastanka raka dojke. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koji sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa, potpuno besplatno, da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala najljepše što me pratite do druge teme. Lijep i ugodan pozdrav. Moji gledatelji, ukoliko vi želite da vas ja osobno liječim od svih vaših bolesti i oboljenja metodama liječenja koje usavršavam zadnje 23 godine rada sa tisućama i tisućama pacijenata iz cijeloga svijeta, kontaktirajte moju ordinaciju koja se naziva Aura Centar iz Valpova u Hrvatskoj na ove brojeve telefona iz inozemstva ili kontaktirajte moju ordinaciju za sve ove moje pacijente iz same Hrvatske i dogovorite termine liječenja. Moje metode uključuju najmodernije oblike fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa specijalnim metodama prirodnih liječenja. Ovakvim vrstama metoda vi još uopće niste liječeni i to je nešto što ja godinama izučavam. I sve što želim zapravo svima vama dati načine i metode liječenja koji će sigurno i prirodno izliječiti vaše bolesti bez ikakvih nus pojava. Dođite u moju ordinaciju i ja ću se drage volje potruditi i izliječiti sve vaše oboljenje na najbolji mogući način.